Poštovani gledatelji, nastavljamo sa našom specijalnom večernjakovom emisijom, a naš gost je gospodin Gordan Akrap, stručnjak za sigurnost. Dobar dan i poštovanje. Dobar dan, hvala na pozivu. Gospodine Akrap, je li zapravo ovaj Putinov potez svojevrsni napad na Ameriku u Ukrajini i to u njezinom cjelovitom teritoriju od Luhansa do Lavova na zapadu i to usred Vijeća sigurnosti UN-a? Je li svijet se suočava sa trećim svjetskim ratom? Ako mi dozvolite, počet ću sa ovog zadnjeg dijela vaše pitanja. Mislim da smo mi već duže vrijeme u jednom, što sam pričao prije par godina sa vašom kolegicom Tanjom, u digitalnom trećem svjetskom ratu. To što se on uglavnom ne vidi, to je jedna aktivnost koja se ne izlazi previše u javnost, ali da se snažne bitke i sukobe održavaju u digitalnom prostoru, to smo svjedočili posljednjih tjedana kad je Rusija snažnim cyber oružjem pokušala uništiti informacijsko-komunikacijski i financijski sustav Ukrajine, međutim, zahvaljujući ukrajinskim razvijenim sposobnostima, obrambenim sposobnostima i te pomoći partnera, prijatelja koji Ukrajina ima uz pomoć tehnologije koju je razvijela i dobila, obranili su se, tako da su rezultati tih negativnih, odnosno malicioznih zlonamjernih napada imali trajanje od svega nekoliko sati. S druge strane, nadam se da ovo nije uvod u treći svjetski rat, te da, iako može stajati vaša primjedba i komentar da je možda Rusija nije napala samo Ukrajinu, nego Sjedinjene Američke Države i NATO savez, koje identificira sa Ukrajinom, ali se opet kaže, nadam se da neće doći do toga, jer ako dođe do snažnije intenziviranja aktivnosti izvan granice Ukrajine, te da ako dođe do provokacija prema zemljama članicama NATO saveza, NATO savez će sasvim sigurno odgovoriti, a u tom slučaju Rusija ne može dobiti rat, neće ga niko dobiti, da se razumijemo, u ratu niko ne dobiva. I poruke koje su prije nekoliko dana stizale sa Minhenske sigurnosne konferencije i upućene su i predsjedniku Putinu i ministru Lavrovu i brojnim Rusima. Rat se nikome ne isplati. Ako dođe do rata, nametnut ćemo takve sankcije da se Rusija teško može gospodarski oporaviti. Mi ćemo imati određeni posljedice, ali ćemo se mi dogovoriti. Međutim, to što sada Rusija radi je potpuno i apsolutno neprihvatljivo. Putin je izgubio živce i napao je suverenu državu. Koje su sve to moguće sankcije Rusiji uz već najavljene? One su već prije nekih dva mjeseca praktički definirane prijedlogom zakona koji je predložen Američkom senatu i koji se već duže vrijeme raspravlja u EU. Ono što smo vidjeli posljednjih par dana, znači na udaru su nakon agresije, nakon priznanja ovih samoproglašenih republika iz Donetska i Luhanska, po sankcije su stavljene određene financijske institucije, znači ne ključne, i stavljeni su ljudi koji su bliski predsjedniku Putinu i ruskoj administraciji, ali ne ključni. Međutim, sada se može očekivati da će, pored već zastupnika u Dume i članova vlade Rusije koji će biti pod sankcijama, da će po sankcijama biti sam predsjednik Putin, cijela njegova obitelj, te da će se sankcije proširiti gotovo na cijeli financijski, politički i gospodarski sektor Rusije. Jedino je sada pitanje, i to je još pitanje otvoreno, koliko će u EU i NATO savez unutar sebe imati zajedničku politiku i doći do dogovora da se sankcije primijene i u energetskom sektoru, a to ovisi o nekoliko stvari. Ovisi o tome koliko će Katar i Sjedinjene Američke Države i neke druge zemlje izvornice plina u LNG obliku preusmjeriti sve svoje trgovačke spone i sve svoje trgovačke kapacitete prema EU kako bi EU, ako se NATO odluči, zatvorila i te energetske dobavne pravce iz Rusije, a u tom slučaju Rusija će teško moći dugotrajno financirati ovaj rat. Može li zapravo se predvidjeti koje su to daljne Putinove namjere? Ako gledate ove prve poteze, rat trebate sagledavati u više dimenzija. Prva je kopnena, pomorska i zračna, to su one klasične. Četvrta je bila što smo je mi uveli kod nas u Domovinskom ratu vrijeme, znači morate birati vrijeme, način, mjesto i prostor djelovanja. I peta dimenzija je cyber prostor. Prvi udari Rusije, bar po ovom što se može vidjeti, a Ukrajina uspješno čuva obavještene podatke da ne izlaze u javnost, su bili
ciljani raketni udari i zrakoplovni udari na ukrajinsku informacijsku, komunikacijsku zapovjednu infrastrukturu, na zračne luke, na položaje osmatračnica i radarskih sustava koji bi se mogli sutra koristiti kao dio koncepta protuzračne obrane. Međutim, pretpostavljam da je Ukrajina već razvila dovoljno dobro svoje sposobnosti da nema samo jedno nego i više zapovjednih i komunikacijskih mjesta, tako da će Rusija sada tražiti način kako da prikupi dovoljno relevantnih vjerodostojnih podataka da sagleda učinke svog djelovanja, raketnog djelovanja. Tako da će o tim poboljšanim procjenama ovisiti daljnje djelovanje Rusije. S druge strane, očekuje se i vidi se da sa izvješćima sa terena da je krenulo se i kopnenim snagama iz, sa istoka Ukrajine iz okupiranih područja, međutim mislim da je ukrajinska vojska tamo dovoljno jaka. Sama činjenica da nemate preveliki broj podataka sa terena pokazuje da su jedna i druga strana odlučile zadržati informacije za sebe, jer se pribojavaju se mogućih učinaka, s druge strane to otvara prostor za upravljanje informacijama u kontekstu bore protiv dezinformacijama jedne i druge strane. Citirat ću Putinovu rečenicu koja kaže: ako se netko umješa u ovaj sukob, dobit će odgovor kakav nikad nitko nije vidio. Je li Putin tako zapravo svima zaprijetio nuklearnim oružjem? Pa to se može i tako tumačiti, što pokazuje da je predsjednik Putin očito stjeran u kut na to priču što se plasira već duže vrijeme njegovog djetinjstva, kako je on se borio protiv štakora i kada je stjerao štakora u štakor ga je napao, pa on sada zna kako se to osjeća. Ti su pitanja kojima se mi danas trebamo baviti, o tome što predsjednik Putin uisto misli i želi. S druge strane, da odgovorim na ono prvo pitanje, što su dijelovi političke scene u Njemačkoj predložili bivšu kancelarku Angelu Merkel da pokušava biti taj komunikacijski kanal i posrednički kanal. Ima jedan veliki i ozbiljan problem u međunarodnim odnosima. Onog trenutka kad vi izgubite povjerenje i kad izgubite vjerodostojnost, to je onda jedna situacija kad ćete ga teško obnoviti. Naime, predsjednik Putin je pokazao da je sve ono što je razgovarao i dogovarao sa predsjednikom Macronom i kancelarom Scholzom kad je pristao na diplomatske pregovore, a na tim diplomatskim pregovorima on je mogao biti zvijezda, mogao je dobiti gotovo sve što je htio, ukrajinsku neutralnost, dobio poseban status za ukrajinske okupirana područja Donetska i Luhanska. Isto tako, Krim niko nije stavljao pitanje, međutim, on je danas sa činjenicom da je izigrao njihovo povjerenje, da je jako puno tih aktivnosti odradio, a da s njima i dogovarao s njima da se već spremao za rat i da je praktički imao pripremljene sve objave rata, teško je vjerovati da bi se danas na zapadu našao neki političar koji bi pristao ići razgovarati s njim i nakon toga vjerovati da će to što je rekao biti uistinu napravljeno. Jer ne jednom su sa zapada i iz NATO saveza, iz Europske unije i zemalja partnera koji su bliske Rusiji rekli: vrijeme je da se s riječi pređe na djela, jer vaše riječi ne odgovaraju vašim djelima. Kad u cijeli ovaj kontekst stavimo i Kinu, koja je između ostalog rekla kako ovdje nije riječ o invaziji, što nam to govori i što to znači? Pa to je drugi režim s kojim se moderni demokratski svijet danas uočava i koji ima ozbiljnih teritorijalnih pretenzija, što je pokazao i ranije, što pokazuje nažalost i danas. Hoće li Kina iskoristiti ovu situaciju za suočavanje na drugačiji način, znači osim informacijskim operacijama utjecaja, rješavanje otvorenih pitanja, kako to oni nazivaju, sa Tajvanom koji nazivaju dva dijela jedne domovine, to je teško za procijeniti, međutim, vjerujem da postoje dovoljni dijelovi sigurnosnih sustava, izvještajno sigurnosnih agencija koji prate i sve signale koje se tamo događaju. Tako da nadam se da se neće doći do toga, ali poučen iskustvom vidim da Kina je desetljećima pozorno prati što se događa u drugim dijelima svijeta i stoga izvlači zaključke kako bi se sama znala ponašati u krizama koje se ona ili koje ona izazove ili u kojima se nađe. Znate, Kina je snažno pratila informacijski, politički i sigurnosno gospodarski i krvavi raspad bivše Jugoslavije, agresiju Jugoslavije i Srbije na Hrvatsku i na Bosnu i Hercegovinu, pratila je operaciju NATO saveza 99. Na oslobađanje Kosova i garantiranje Srbije i iz toga izvukla brojne pouke koje danas primjenjuju svojim operacijama. Uh-huh.
A kada govorimo u kontekstu ovoga sukoba, koliko zapravo Ukrajina može podnijeti teret rata? Pa Ukrajina više, danas Ukrajina 2022. nije Ukrajina 2014. Oni su tada, iako su imali 200.000 vojnika na papiru, imali su svega, to se sada može reći, svega 6 do 7 tisuća vojno sposobnih pripadnika oružanih snaga. Drugi problem bio tada da su određivane i sudjelovale razne paravojne grupacije kao što su Azov, koje inače nije dobro da postoje, niti da djeluju. Danas Ukrajina pak ima 200 i 220 tisuća dobro opremljenih, uvježbanih i ono što je jako bitno, motiviranih pripadnika oružanih snaga koji su uvježbani, organizirani, opremljeni i koji su u stanju braniti svoj prostor i svoju domovinu. Dakle, to je izuzetno bitna stvar. Tako da nije tako lako sada Rusiji očekivati da će oni postići velike napretke na terenu, pogotovo zato jer u pozadini se ipak krije pomoć koju će Ukrajina dobiti od svojih prijateljskih zemalja koje se nalaze u njenom okruženju. Prvenstveno možemo razgovarati o Poljskoj sa i Sjedinjenim Američkim Državama i Velikoj Britaniji, a i pitanje recimo kako će se Baltičke države postaviti. Poruka recimo sa Minhenske sigurnosne konferencije koju očito ni predsjednik Putin ni ministar Lavrov nisu jako dobro čuli niti su je htjeli razumjeti, kad je od glavnog tajnika NATO saveza Stoltenberga koji je rekao, ako želite na ovakav način manje NATO, dobit ćete samo više NATO. NATO zemlje pokazuju solidarnost, međutim Ukrajina nije dio NATO saveza. I ono što je predsjednik Putin rekao, pokušavajući opravdati nemušto ovu agresiju na Ukrajinu, je da je u trenutku kad bi Ukrajina postala članica NATO-a, Ukrajina bi sasvim sigurno napala i Krim, a to bi značio rat NATO-a i Rusije, što on želi izbjeći. Međutim, opet se vraćam, pitanje povjerenja je poljuljano, praktički izgubljeno. Ukrajina je mogla ostati da je predsjednik Putin nastavio razgovarati diplomatskim rječnikom, znači koristiti argument riječi kao argument u komunikaciji, a ne argument snage kao nešto što se koristi sada. U tom trenutku ne samo on, nego i svi imamo problem. Jer ove gospodarske sankcije koje će se nametnuti Rusiji, sasvim sigurno će pogoditi dijelom i nas. Međutim, koliko vidim iz još uvijek informacija koje se ne objavljuju i koje se kreću, recimo kad primjećujete i pratite s kim se tko sastaje, vidi se da Evropa i Amerika snažno lobiraju da Evropa onog trenutka kad proglasi sankcije ne postane, da se riješi energetske i gospodarske ovisnosti o Rusiji na način da to, normalno to niko ne može očekivati da će biti naglo, ali da treba određeno vrijeme. Isto tako treba će određeno vrijeme, najmanje 24 sata, da vidimo koji su stvarni učinci ruskog agresije na Ukrajinu, odnosno koliko je ukrajinske oružane snage su spremne odhrvati se napadima. I za sam kraj, što ovi današnji napadi znače za Hrvatsku i za našu regiju? Pa ozbiljan je problem što sam ja već nekoliko puta ukazivao i što praktički mi iz instituta već duže vrijeme govorimo, taj snažan ruski, proruski, srpski i prosrpski utjecaj na jačanje tenzija i nesigurnosti na području 6 država Zapadnog Balkana, znači i Bosne i Hercegovine, i Srbije, i Kosova, i Crne Gore, i Sjeverne Makedonije, ali i Albanije. Albanija tu je relativno praktički jedina stabilna država. Ove ostale su zajednice izuzetno krhke, izuzetno labilne, izložene brojnim unutarnjim trvenjima, brojnim neriješenim pitanjima koji ih čine i kao društvo i kao države vrlo ranjive. Mi smo suočeni sada sa pitanjem sigurnosti i stabilnosti Bosne i Hercegovine, pogotovo smo mi sigurno za to zainteresirani zbog činjenice da je hrvatski narod u Bosni i Hercegovini sklonjen na margine svih političkih aktivnosti i djelovanje bošnjačkih struktura, dok s druge strane imamo situaciju u Crnoj Gori gdje se uskoro očekuje sjednica Skupštine Crne Gore gdje će se izabrati manjinska vlada koja neće biti prosrpska ni proruska, tako da je moguće očekivati snažne proruske i prosrpske unutarnje podjele kako bi se destabilizirala Crna Gora, koja ne mogu zaboraviti članica NATO saveza. S druge strane, Sjeverna Makedonija također ima svojih ozbiljnih problema s kojima se unutarnje suočava i posebno ovo pitanje sa bugarskim iznenadnim blokiranjem, tako da se nadam da će se i ta društva i države uspjeti odhrvati. A o Srbiji nema potrebe govoriti riječi, jer tamo je toliko snažan ruski utjecaj i proruski i u državnim strukturama da je toga i predsjednik Vučić
malo sjedi na jednoj strani, malo na drugoj strani, i oni prosvjedi koji su bili nedavno prigodno dana u Srbiji nakon onih izbora, jasno se vidi ruski potpis. Jasno. Gospodine Akrap, hvala vam na vašem vremenu i na vašem gostovanju. Hvala vam na pozivu. Lijep pozdrav i doviđenja. Poštovani gledatelji, nastavljamo dalje sa specijalnim vijestima. Doviđenja.